Hrvatska demokratska zajednica i Hrvatski narodni sabor gradit će uspješnu, gospodarski stabilnu i prosperitetnu i za život sigurnu Bosnu i Hercegovinu. Kao donositelji javnih politika zagovarat ćemo i provoditi politiku odgovorne javne uprave koje će biti u funkciji razvoja gospodarstva. Znanje, vještine i ljudski resursi predstavljaju ključne odrednice i kao takve će biti u samom središtu politika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Jedan od glavnih ciljeva jest još jači intenzitet gradnje javne infrastrukture, posebice prometne, i tome ćemo dati snažan zamah kako bi Bosnu i Hercegovinu još jače spojili s Europskom unijom. Nastavit ćemo graditi i tražiti jak oslonac u Republici Hrvatskoj kao članici Europske unije i našim drugim susjednim prijateljskim državama. Ta suradnja je za Bosnu i Hercegovinu od iznimne važnosti jer predstavlja sigurnost u našem funkcioniranju. Ustrajno, odgovorno i u zajedništvu gradit ćemo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu u kojoj će svaki narod i svi naši građani biti svoji na svome, potpora i prijatelji jedni drugima i u kojoj ćemo se nadmetati kvalitetom ideja za bolje uvjete života sa iskrenom željom da radimo na pristupanju Bosne i Hercegovine NATO-u i europskoj obitelji.